pravosuđe, nego i odbor za Ustav, poslovnik i politički sustav. I on zaključio da se sva ova izvješća pučke pravobraniteljice za 18., 19. i 20. godinu primaju na znanje. To je sve sukladno poslovniku, dakle, ona nisu prihvaćena, ona nisu ni primljena, neke su primljene na znanje, ono drugog sadržaja kakav jeste u njima navedeno. Ima tu najmanje određenih preporuka koje su date još 18. i 19. godine, koje su implementirane i provedene. Ima nekih preporuka koje su ostvarene, smatra se da ne stoje, da se ne zasnivaju na točnom činjeničnom stanju. Zato mi se čini da je najbolje zapravo u takvoj situaciji da ta izvješća budu primljena na znanje bez nekog posebnog prihvaćanja, jer jako puno tu mjera koje su date u tim izvješćima, jer izvješća pokrivaju gotovo sve segmente državne uprave, gotovo sve segmente djelovanja i ministarstva i drugih upravnih organizacija. Tako da naš je stav bio da to primljeno. Zbog čega je izvješće iz 2018. godine tek 2021. godine na raspravi? To treba pitati zapravo zastupnika u mandatu koji su bili ovaj tada i vidjeti kakav je bio raspored točaka tada dnevnog reda. Ja danas iz perspektive 2021. ne mogu to reći, a u svakom slučaju zalažem se da izvješća idu u red, dakle ne samo da svake godine kada pučka pravobraniteljica treba, znači do konca prvog tromjesečja podnosi izvješće, što to izvješće dođe na dnevni red u toj godini, da se raspravlja godinu za godinom, a ne da se ovako napravi.